Očekivano mandatar za sastav vijeća ministara BiH Slavo Kukić danas nije dobio potporu stranaka iz Republike Srpske. Znalo se od ranije da je Kukićev odlazak u Banja Luku bio nemoguća misija. Iz SNSD-a su ga odbili i iz DNS-a diplomatski rekli da u Banjoj Luci danas nije bilo nikoga iz rukovodstva te stranke. Razgovarao je tek s predstavnicima PDP-a. Iz ove stranke tvrde da će njihov zastupnik u parlamentu BiH biti suzdržan kada se bude glasovalo. U zadnjih 20 godina mi imamo političku komunikaciju koja utjeruje strahove, koja izaziva nepovjerenje, stvara frustracije pa i mržnju. Rekao sam kolegi Dokiću, zašto ne govoriti o političkoj komunikaciji koju prakticiraju danas, recimo, srbijanski ili hrvatski predsjednik. A to je politička komunikacija koja ne svađa, politička komunikacija koja otvara prostor nade da može drugačije i bolje.